Makedonija mi je od uvijek bila posebno na srcu. Od samog početka svog rada u Europskom parlamentu uvijek sam se zalagala da se Makedoniji otvore pregovori za članstvo u Europskoj uniji i da joj se omogući pristupanje NATO savezu, jer Makedonija pripada europskoj obitelji. Upravo zbog toga sam uz podršku stalnog predstavništva Republike Makedonije u Briselu u siječnju 2016. godine pokrenula i skupinu prijateljstva s Makedonijom. Njome smo željeli Makedoniji i makedonskom narodu pokazati da nisu sami i da imaju prijatelje ovdje, u Europskom parlamentu, u središtu europskih institucija. Makedoniji su godinama nanošene brojne nepravde, jedna za drugom, što je ostavljalo pred zatvorenim vratima euroatlantskih integracija. Ustrajala sam da se to promijeni, inzistirajući da se zemlji koja je spremna za ulazak u Europsku uniju otvore pregovori, a da se otvorena pitanja sa Grčkom rješavaju tijekom pregovora. Smatrala sam tada, a smatram i danas, da se Europska unija ne odnosi pošteno i objektivno prema Makedoniji i da gubi svoju vjerodostojnost jer dopušta da bilateralni problemi stoje kao prepreka na europskom putu Makedonije. Ovih dana predsjednik Europske komisije posjetio je Skopje i komisija izrazila spremnost za davanje preporuke Makedoniji za otvaranje pregovora o pristupanju. To je pozitivan znak, no temeljen je na spremnosti nove makedonske vlade da popusti grčkim pritiscima. Problem je u tome što na isprženi prst Grci žele uzeti cijelu ruku, pa tako ljestvicu svojih zahtjeva svakodnevno podižu, dok građani i dalje ne znaju kamo će to odvesti njihovu zemlju. Dijelim zabrinutost makedonskog naroda, uzrokovanu najavama o promjeni imena države i gubitku identiteta na koje je makedonski narod tako ponosan. Vjerujem da je ta moja zabrinutost zasmetala i onima koji su do nje doveli, pa sam ovih dana obaviještena da nova makedonska vlada uspostavlja novu skupinu prijateljstva u Europskom parlamentu sa novim predsjednikom na čelu. Iako je ova odluka u potpunosti politička, nadam se kako će se ova grupa u svom radu voditi dobrobiti makedonskog naroda, a makedonski narod će u meni i dalje imati vjernu i odanu prijateljicu koja će i dalje voditi računa o njihovoj dobrobiti. Najveće priznanje našeg prijateljstva nije samo nagrada makedonskog prijateljstva koju mi je u Washingtonu dodijelila najveća makedonska iseljenička organizacija Ujedinjena makedonska dijaspora, već i svakodnevne poruke podrške koje dobivam iz Makedonije od običnih građana. To povjerenje sasvim sigurno nikada neću iznevjeriti. Hvala vam na tome, drage Makedonke i dragi Makedonci. S vama sam i dalje u vašim borbama. Vaš identitet dio vas, makedonska kultura i tradicija, neprocjenjiv dio europske baštine. Želim vas ovim putem ohrabriti da čuvate to najvrednije što imate. Vjerujem da ćemo zajedničkim snagama uspjeti u svom cilju i vidjeti Makedoniju kao punopravnu i ponosnu članicu Europske unije.